Specijalnim letom iz Beograda predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, potpredsjednik vlade Rasim Ljajić, ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović, potpredsjednica vlade Zorana Mihajlović, upravo su uz najveće državne počasti sleteli na istambulski aerodrom u dvodnevnom posjetu Turskoj. Nakon pozdravljanja, visoka delegacija prošla je kroz špalir gardista na sredini stroja. Predsjednik Republike je pozdravio gardiste riječima Merhaba Asker, što u prevodu znači pozdrav vojsko. Oni su odgovorili sa SAO, što u prevodu znači hvala. Juče iz kabineta Erdogana saopšteno da će u okviru posjete biti održan i prvi sastanak Visokog savjeta za saradnju dvije zemlje, da će se sastancima razgovarati i o bilateralnim odnosima Srbije i Turske, koji će doprinijeti razvoju regiona kao i koracima koje treba preduzeti da bi se oni ojačali. Večeras će u Istanbulu biti održan i poslovni forum, gdje će se pored dvojice predsjednika prisutnima obratiti predsjednik Odbora za spoljne i ekonomske odnose Turske, Omer Džihad Verda, ministar privrede Nihat Zeybekči, potpredsjednik srbijanske vlade i ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić. Razvoj situacije na regionalnom i međunarodnom nivou i ekonomska saradnja će sigurno zauzeti važno mjesto tokom razgovora koji će predsjednik Vučić i potpredsjednik Ljajić imati sa Erdoganom i drugim turskim zvaničnicima, jer kako je tokom posjete Novom Pazaru rekao turski predsjednik, Srbija je za Tursku vezana, a Sandžak je most koji povezuje dvije države. Za sutra su najavljeni sastanci u Ankari, a pored predsjednika Vučića, ministra Ljajića Stefanovića i ministar Kije Mihajlović, našu delegaciju čine i ministar Nedimović, Antić, državni sekretari, savjetnici i tako dalje. Za televiziju Novi Pazar sa istambulskog aerodroma javio se Gali Mjecić.